Fala assim, Domingo. Pozdravila bih organizatora ove humanitarne akcije, Crveni križ opštine Orašje i njihovog tajnika Dražena Mikića, zatim sve volontere Crvenog križa, ravnatelje osnovnih škola i sve prisutne goste. Kao što i sami znamo, Crveni križ opštine Orašje od 10.2. do 1.3.2013. godine provodila je humanitarnu akciju pod nazivom Pomozimo malignoj Gloriji Arlović, čiji je cilj prikupljanje novčanih sredstava za daljni tijek liječenja. Kao što rekla, danas smo se okupili ovdje u općinskoj vijećnici kako bi rezimirali početak, a i sam tijek ove humanitarne akcije. Pa evo, za početak će nam se obratiti u ime Crvenog križa općine Orašje tajnik Dražen Mikić. Izvolite, Dražen. Dobar dan svima. Jelena je predstavila, evo, ja sam ponesao emocije. Šta kazati? Cilj je bio prikupljanje sredstava za liječenje malene 65.000 maraka. Šta je odrađeno reći poslije, ali prvo bi se svim vama tu zahvalio. Posebno crkvi, vjerskoj islamskoj zajednici, klincima iz škola, ravnateljima, nastavnicima i svim ostalim, kolegama iz rata, nevladinom sektoru i svim ostalim. Zašto? Napravili smo posao, kad kažem napravili smo, iznenađujuće dobar i kazat ću sad cifru kumulativno, onda ću još par riječi reći, prepustiti, tu su mama i tata. Malena je dobro, oni će više o tome. Moram pozdraviti doktora Hrskanovića koji će isto se obratiti ovdje u fazonu riječi struke. Župnika našeg Antu, kažem posebno njih, i moram izvojiti od svega, od svih nas ovdje, ekipu iz Brčkog, općine Ravne Brčko ili Brčkog distrikta, općine Odžak, općine Dovoljac Šamac, koji su se stavili na raspolaganje nama, kažem prvenstveno institucionalno preko Crvenog križa, a odmah zatim udruga proistekli iz Domovinskog rata i svih ostalih nevladnog sektora. Vraćam se na ono što je bit. Prikupljeno je zaključno sa 28.24.00 sati 81.129,42 marke. Plod svih nas. Ono što ja sam dužan kazati je sljedeće. Uplatama u Crveni križ, gdje su ukalkulirane uplate u eurima, u švicarskim francima, u kunama, ostvareno je poziva 7.792 zaključno 12 sati juče. Znači, tu je negdje cirka 14.500 maraka, što sabrano sa svim uplatama iznosi 63.279,42 marke, što je riješeno preko Crvenog križa. Toj cifri se dodaju sredstva koja su naši najviše izvana i naši ovdje što su prikupljali, odnijeli i uručili obitelji Arlović,
u iznosu od 17.850 maraka. I zato ima pojašnjenje, ja sam osobno bio, donacija je došla iz Augsburga, gdje je premoštene bankarske provizije, cirka 300 i nešto eura, i to su razlozi gdje su naši zavičajni klubova iz Mara skupljali preko crkve na misama i direkt kad neko ide kući preko vikenda pa su odnijeli kući. Sve ovo što sam ja ispričao je u formi službene informacije zaključno sa prvim, koju je umnožena i dobit ćete je svi, znači sa ovih općina koji su ovdje sad zajedno sa plakatima i ostalo, tako ja vas molim da se izvijeste na institucijama gdje radite i u svakom slučaju da se odnese u svaku župnu kuću, jer su stvarno napravili posao i ovim putem još jednom ću se zahvaliti. Da ga čitam, da pojašnjavam, neću, ja bi ovom prilikom još jednom se svima, vama i nama, moram ovdje pročitati zadnju rečenicu, jer ne mogu, kad gledam u medija, njih nisam pomenuo. Znači, u zahvali ima sve i kaže, na kraju, posebno se zahvaljujem crkvi, Islamskoj vjerskoj zajednici, kao i našim medijima, bez čije pomoći ne bi mogli ovu akciju realizirati sa ovakvim i ovolikim uspjehom. Hvala medijim, bez vas smo nula. A sada će nam svoje stručno mišljenje dati naš liječnik, hirurg, doktor Mato Hrskanović. Izvolite, doktore. Dobar dan svima, pozdravljam sve prisutne, ali pozdravljam i sve one koji su sudjelovali u ovoj akciji, a koji trenutno nisu sa nama. Od medija, organizatora, pa do onih ljudi koji su uplaćivali po marku dvije i više svoj iznos za ovu akciju. Kratko ću reći u ovom stručnom dijelu što se događalo u proteklom periodu sa našom malenom Glorijom. Dana 27. studenog Glorija je zaprimljena kod nas u kirurškoj ambulanti u izuzetno teškom općem stanju. Radilo se o opeklinama gotovo cijelog tijela. U kratkom vremenu malena je zbrinuta i prebačena je u kliniku za dječje bolesti Klajića u Zagrebu, u centar za opekline. Kako se radilo o opeklinama cijelog tijela, nekakvim procentima 90%, možemo reći da je bila životno ugrožena. Dodatno opterećenje je bilo prije nekakvih 20 dana kada je malena uslijed komplikacija samog postupka liječenja počela se razvijati sama sepsa. Međutim, na svu sreću, kroz nekoliko dana, lijekovi, nesebičan trud liječnika, Klajićeve bolnice doveli su do daljnjeg poboljšanja. Malena je sada dobra. Polako se već počinju primjenjivati stanice kože koje su uzgajane u banci za kožu, primjenjuju se biosintetske opne, tako da možemo uskoro očekivati izuzetno dobre rezultate. Evo, ja ću iskoristiti priliku samo da se zahvalim svim ljudima koji su od samog početka ove nesreće sudjelovali, susjeda, prijatelja koji su bili na samom mjestu nesreći, djelatnika Doma zdravlja, djelatnika županijske bolnice, posebno naglasio i doktora Ahmeta Hamamčića, našeg anestezijologa, koji je stvarno nesebičnim trudom dopratio malenu do Zagreba. Zahvalio bi isto i kolegama iz Klajićeve bolnice na nesebičnom trudu. Evo, hvala vam svima još jednom i nadam se dobrom rezultatu. A tu su sa nama hrabri i ustrajni roditelji kako bi se zahvalili na ukazanoj pomoći njihovoj malenoj petogodišnjoj Gloriji. Pozivam tatu malene Glorije, gospodina Matu Arlovića. Izvolite, gospodine Arloviću. Hvala i dobar dan svima. Pozdravljam sve prisutne ovdje okupljene i želim da se odmah zahvalim od sveg srca svima, znači volonterima i Crvenom križu koji je pokretač ove akcije. Ovom prilikom upućujem najiskrenije zahvalnost svim ljudima dobrog srca koji su se nesebično uključili u humanitarnu akciju za našu malu Gloriju. Zahvaljujem svima vama. Zahvaljujem svima vama koji su omogućili dalji oporavak naše Glorije koja će se poslije toga imati sretan i bezbrižan djetinjstvo poput sve ostale djece. U svoje osobno ime i cijele obitelji, osim svima onima koji su sudjelovali u akciji donirajući svoju pomoć, zahvaljujući se i volonterima Općinskog Crvenog križa koji su sudjelovali u pripremi provedbi cijele akcije. Ja bih se zahvalio još svima koji su, znači širom BiH, svim ljudima dobre volje, znači i dobrog srca vani koji su u inozemstvu, u Republici Hrvatskoj, zahvalio bih se časnim sestrama, znači klanjateljicama
Krvi Krstova i sa Tuškanca, koji su nam jako pomogli s početka i hvala velika svima od srca još jednom. I za sam kraj, hvala svima koji su dali svoj doprinos u ovoj humanitarnoj akciji. I poželimo svi sreću Malinoj Gloriji u daljem tijeku liječenja. Evo za kraj nam želi nešto još reći tajnik Crvenog križa. Izvolite. Ma malo su me emocije ponijele, pa sam ono što treba kazati. Crveni križ je završio svoj dio posla vezano za apel koji je išao na teren i apsolutno je odrađeno sve što je dogovoreno. Znači, sinoć je ugašen u ovoj fazi humanitarni telefon i on se stavlja van snage. Znači, ugovorem je bilo do 28.2.24.00. Hoće li biti potrebe da ga ponovo aktiviramo, vidjet ćemo kako bude išao tijek liječenja. Ono što još treba svi znati, do sada je utrošeno na liječenje 34.500 i nešto KM-ova, znači ja kažem do ove faze liječenja, membrane, ne znam sad ni pričati, doktor je to spominjao, nije ni on ulazio u detalje. Zašto je ovo dogovoreno i zamišljeno ovako? Da svi znaju što je urađeno, koliko je urađeno, da svi u sebi nađete satisfakciju, da se vidi da posavski čovjek je dobar, ono što je odrađeno u ratu, to smo samo mi uradili, ponovo se postavlja pitanje, jesmo humani, jesmo, dobri ljudi ima, dužan sam kazati ono što me iznenadilo u svim uplatama i servisiranju, ažuriranju, i pomenut ću samo dva imena, Ilija Zrakić, nek mi oprosti ako sam pogriješio, i Milanka ili Dušanka iz Banja Luke, studenti iz Širokog i ostalo, da, i XY ljudi, znanih i neznanih, sa adresama i bez adresa, ili Smiles, ne znam, ni ja iz Maglaja. Ovo je dobilo nešto što stvarno vrijedi i pokazalo se da ima dobri ljudi i ima ih, i treba ovakve stvari i u buduće podržavati bilo ko bude nositelj akcije. Zahvali srce prepunim, zahvali Otcu Svetomu, zahvali